Ovog petka u područnoj školi, prve osnovne škole u Širokom Brijegu, odvijala se prava mala drama. Ispred nas je predsjednica roditeljskog vijeća Dijana Pinjuh, koja će nam pobliže objasniti što se sve dešavalo tijekom jutrošnjeg dana. Dijana. Dobar dan, mili, tebi i svim dragim čitateljima i onima koji će slušati. Da, nažalost, evo nas jutros ovdje. Da vam pravo kažem, nisam mogla ni sanjati da ćemo se naći u 21. stoljeću u ovakvoj situaciji. Dakle, jutro su 9 sati iz područne škole Trn, koja djeluje u sklopu prve osnovne škole Široki Brijeg. Djeca su hitno evakuirana, nama roditeljima odaslane su poruke da dođemo po djecu, biti će organiziran prijevoz zbog mogućeg trovanja pesticidima kojima se jeli dan prije prskalo školsko dvorište i područje škole. Zamislite samo kakav je osjećaj jednom roditelju kada dobije takvu poruku. Znači, došla sam osobno ovdje u školu, budući da blizu živim, i pogledala sam okolo. Zamislite, dragi čitatelji, dragi slušatelji, da nitko nije pozvao nadležne službe. Znači, za ovaj problem znalo se dan ranije. Znači, oni su prvo vas roditelje zvali, nitko nije zvao ni inspekciju, ni policiju, ni točno grad da. Koji je znači zadužen za školu. Točno. Ono što je bitno da se zna jeste činjenica da sam ja jučer u 15 sati zaprimila poziv jedne majke roditelja koja živi tu u blizini i kazala je: Dijana, ne šaljite djecu na igralište, i ovi što su predstavnici organizatora turnira koji se održava svake godine ovdje u školskom dvorištu. Dakle, oni su prskali nekim pesticidima, širi se nesnosan miris da bi ta jeli trava uklonila se. Ono što je bitno naglasiti da je o tome obaviješten i ravnatelj i učiteljice. Dakle, to je bilo dan prije od 15 sati i niko ništa nije poduzeo. Znači, da se to zaustavi, da se to spriječi. Sekundu, samo malo vratimo se. Znači, znalo je se jučer za te stvari, a oni jutros održano su 1-2 školska sata. Znači, oni su nakon ta 2 školska sata tek onda... Da, mili, tako je. Dakle, intervenirale su učiteljice zato što je taj nesnosan miris, kako ga zovemo, jeli smrad pesticida, ulazio u učionice i djeca nisu mogla biti puštena vani na veliki odmor. I dakle, oni su kontaktirali ravnatelja i ravnatelj je kazao da se jeli škola hitno evakuira. S tim da ravnatelj u tim trenucima je bio na Kočerinu, dakle, u školi, i nije se pojavio u naredna 2 sata od evakuacije u školi. Budući da sam kroz svoj radni vijek upoznata, dakle, s nekim pravilnicima o postupanju, nažalost u ovoj državi morate i prakticirati maltene svakoga tjedna s našim institucijama, pozvala sam policiju ispred vijeća roditelja. Dakle, oni su pozvali sanitarnu inspekciju i ono što je bitno naglasiti, dakle, da vi u ovoj državi trebate podići kao pojedinac sve na noge da bi se nešto poduzelo. Da bi se vaša djeca zaštitila. Znači, vi morate biti dežurna policija. Da bi taj ravnatelj shvatio, da bi ta ministrica obrazovanja koja je negdje tamo u Biogracima na službenom putu, koja ne može prekinuti taj izvid i doći, dakle, ja sam sad toliko uzbuđena, toliko pod šokom, radi se o mogućem trovanju preko 130 djece i djelatnika. Da bi mi dobili povratnu informaciju od organizatora, dakle, da je to neki pesticid koji islapi za 12 sati, stanite malo, pa djeca s područja Trna, sva djeca se igraju stalno na tom igralištu. Kako mi znamo koji je to pesticid? Odakle njima pravo doći na prostor škole, na tuđi prostor, prostor na kojim je nadležan grad, ministarstvo obrazovanja, uzeti i polivati nekim nedopuštenim supstancama? Pa taman to bio i Versace parfem, nemaš pravo doći na tuđi prostor. Ravnatelj kaže da nije bio obaviješten o tom prskanju, ali je znao dan prije. Zašto se škola odmah nije zabranila jutros, a ne ovako? Da ste vi samo vidjeli tu djecu koja su s majicama preko glave trčala, vrištala, izlazila, bježala u autobuse, bježala kućama. Ja kao novinar jako dobro znam
znam da ne smijem slikati jeli djecu bez odobrenja roditelja, pa to je, vjerujte mi, tako strašna slika. I još strašnije od ovoga svega je da vi morate kao pojedinac istupiti u medije, pozvati policiju, da vi morate, znači, sve napraviti. Što ja imam za uzvrat? Znači, za uzvrat, moja obitelj je već primila prijetnje organizatora turnira, evo vi ste tome svjedočili. Ja poručujem organizatoru turnira ovim putem javno, niti gospodu poznajem osobno, niti me zanima njihov turnir. Turnir neka se slobodno održava, ali ne za vrijeme nastave. Mi svjedočimo svih ovih godina da za vrijeme trajanja nastave oko škole su postavljene plinske boce za roštilje, znači drveni i drugi materijali koji ugrožavaju zdravlje djece. Da ne govorimo o higijeni, o nepostajanju toaletnog čvora, znači, i mi smo svaki dan suočeni da naša djeca idu u školu, znači, i da trpe taj nesnosni smrad tu, da ga evo tako nazovem, tako da se izrazim, i mislim i ravnatelji i ministarstvo, svi su već godinama se upozoravaju, po mjesec dana to smeće se ne odvozi, znači to sve ugrožava sigurnost naše djece. Ja nemam ništa protiv sporta, protiv turnira, to da je jasno, ali želim poručiti onome ko prijeti mojoj obitelji, neka samo dođe pred mene. A kažem roditeljima da ovo stvarno ne zaboravite. Naša djeca su na prvom mjestu. Moje dijete je teški alergičar. I šta vi mislite kako je meni kao majci, jer moje dijete to cijelo jutro. Šta vi mislite kako se ja u ovom trenutku osjećam? Gdje meni se ravnatelj pojavi tek nakon 2 sata i on meni drži predavanje. Gospodin je odgovoran za 130 djece koji pohađaju ovu školu, za svoje djelatnike koji su također zgroženi, evo oni su već napustili ove prostore. Ovdje je bila, znači, policija, bila je sanitarna inspekcija. Ono što je bitno naglasiti, sanitarna inspekcija, ja sam samo vidjela, ta gospođica je nešto mirisala, pa meni se čini kao da se njoj ništa ne čuje. Ali mislim, svi mi vrlo dobro znamo kako funkcionira općinska inspekcija ovdje u Širokom Brijegu. Njima stvari tek počinju se činiti onakve kakve jesu kad im pošaljete policiju u nadzor. Stoga evo ovim putem ja želim pozvati sve nadležne u ovom slučaju. Prije svega prvu osnovnu školu Široki Brijeg, ravnatelja Miroslava Hrkača. Želim pozvati našu novu ministricu obrazovanja, znanosti i športa da se pokaže, evo, na početku svog mandata da da svoj doprinos. Ovdje je se nakon 3 moja poziva pojavio i njen izaslanik gospodin Mikulić, vidio je o čemu se radi. Dakle, dragi ljudi, 130 djece, ja sa okvirno, znači, mili, govorim ove cifre, udisalo je cijelo jutro supstancu za koju mi ne znamo kojeg je porijekla. Budući da ja osobno ne vjerujem ovoj našoj inspekciji, mi smo uzeli uzorak i on će biti poslan na vještačenje. Znači, pouka svega ovoga je strašna. Vi pošaljete djecu školi, škola ne vodi računa o toj djeci. Jer da je vodila računa, znači, taj isti ravnatelj bi jučer po samom saznanju stopirao za danas nastavu dok se ne utvrdi tko je, s kojim odobrenjem, kojim pravom i kojim supstancama prskao. A ne da se od mene traži kao roditelja da ja pozivam organizatora i molim da on sapere to čim je prskao. Nek ide pred svoju kuću i nek prska čime god hoće. Ali ovo je, znači, javno dobro, ovdje su naša djeca, nisu samo moja djeca. Ne čudi mene da, evo, i danas čujete samo mene. Hvala Bogu, meni nitko nije dao ni posao, niti ja očekujem od nekoga da mi dadne kruh moj svakdašnji, zato kažem ovo s punom odgovornosti. Ja na svjedocimo svake godine da se dešavaju takve stvari, malo tko je do sada imao hrabrosti u javnosti stupiti i iznijeti te sve probleme koje imamo, pogotovo što se tiče školstva. Meni je jako drago što ste vi izašli pred portal Otpor Mediju i iznijeli te detalje. Ja vjerujem da će za iduće
poteze mnogi ljudi odlučiti, skupiti snage i stati u obranu svoje djece, u obranu svoga Širokog Brijega i u obranu svoga zdravlja i svoje budućnosti. Dijana, ja se stvarno zahvaljujem ovim putem i nadamo se da ovo neće biti samo priča koja je bila ispričana, nego da će se nastaviti ljudi boriti i skupa da stvaramo bolju budućnost za sve nas. Čija svrha i korist je bilo zataškavati ovakve stvari, ja neću ulaziti. Da li škola prima novac za održavanje tog turnira, da li grad Široki Brijeg prima novac, mene to ne zanima, to neka bude što naši stari kažu na tuđi obraz, ali mi nije jasno. Znači, ovakav slučaj se ne događa svakodnevno. Znači, škola, područna škola Trn je evakuirana jutros u 9 sati zbog mogućnosti trovanja djece. Znači, nije se to zvalo što učiteljicama se išlo kući ili se djeci išlo kući, nego zbog jakih i neugodnih mirisa koji su čak onako djelovali, halucinirali, vidite kako ja razgovaram, moguće da se već to djelovanje očituje i na mom razgovoru, ali ovo je krajnje tragično, nije smiješno, onome kome je smiješno nek nastavi ovaj lijep sunčani dan uz osmijeh, ali jedno je sigurno, roditelji na ovu neće stati, mi očekujemo daljnje intervencije nadležnih tijela i tražimo prvo i temeljno da se za vrijeme trajanja nastave ne održava nikakav turnir, nikakav događaj koji dovodi našu djecu u opasnost na prostoru školskog dvorišta.